Tijekom prosvjeda ispred općine Žagubica u istočnoj Srbiji došlo je do incidenta između predsjednika općine i njegova osiguranja s jedne, te ekoloških aktivista i oporbenih zastupnika s druge strane. Na snimkama na društvenim mrežama vidi se guranje i razmjena udaraca. Prosvjed je organiziran zbog najavljenog otvaranja rudnika zlata, ali i u znak potpore aktivistu iz Žagubice, koji je prošloga tjedna prijavio da mu je predsjednik općine Safet Pavlović prijetio, o čemu postoji i zvučni zapis. Prema navodima aktivista, do današnjeg incidenta, zbog kojeg će oporbeni zastupnici podnijeti prijavu protiv Pavlovića, došlo je kada je predsjednik općine izašao ispred zgrade i provocirao okupljene.